Neka ste živi i zdravi svi danas ovdje koji ste sabrani. Neka Bog nagradi vašu hrabrost i vašu vjeru kojom čuvate vjeru svojih otaca i svojih predaka. Ovo je glas crkve vaše, a crkva naše, majke naše, čiji glas slušamo, čiji su glas slušali i naši preci i praoci i naši sveci. I zar nije najnormalnije, najprirodnije, braći i sestre, da taj glas čujemo i da sa njega odozovemo kao djeca crkve svoje? A rečeno je da kome crkva nije majka, tome ni Bog nije otac. To je istina velika, braći i sestre. Jer Bog je onaj koji je crkvu osnovao. Sad imaju neki dilemu koji je to identitet crkve. A to samo imaju oni koji ne znaju šta je crkva. Da je ona naša majka, da nas ona duhovno rađa za vječni život. Da je nju sam Bog osnovao. I predao svojim učenicima i apostolima, a oni svojim nasljednicima i tako sve do danas, do ovoga dana. I crkva je uređena, evo već 2000 godina, blagodaću Božijom, silom Duha Svetoga. Njoj ne treba nikakvo dorađivanje i novo uređivanje. U njoj se tačno zna poredak, blagosloveni poredak, da je ona episkop, sveštenstvo i vjerni narod. To je definicija crkve naše. Episkop je onaj koji nadgleda, kako sama ta riječ znači, i upravlja crkvom Božijom. A ne on kao čovjek, sam po sebi, nego blagodaću koja mu je data. I preko njega, preko naših episkopa, mi dobijamo sve darovi našoj crkvi. I sve svetinje silom Božijom. I na toj sili izgrađena je crkva naša. Na blagodaću Duha Svetoga. I na uređenju koje traje već 2000 godina. Do ovoga dana. I to tako će biti do kraja svijeta i vijeka. I zamislite samo da je jedna takva građevina koja na brdu stoji, kao i što ste vi danas, grad koji na gori stoji. Danevograd je danas grad koji na gori stoji, da ga svi vide. I svijest se upaljena u kući u Crnoj Gori našoj da je svi vide. To je crkva Božja. I da li je